Dobar večer. Jedan od najnagrađivanijih sportskih društava u Osijeku, neću pogriješiti ako kažem jedan od najboljih, možda i najbolji sportski klub u Osijeku, ove godine dobio posebne nagrade za to. Državnu nagradu Franjo Bučar za posebne zasluge u sportu. Jedini od 10-12 laureata je klub. Dakle, možemo reći možda i evo najbolji klub u zemlji čak. Ako su ostali nagrađeni pojedinci ili neki sportski timovi, ovo je kao klub, jedini klub nagrađen ove godine tom visokom, najvišom državnom nagradom za sport. A dobio je jučer i grb grada Osijeka na svečanoj sjednici gradskog vijeća grada Osijeka u povodu dana grada. Izvršni direktor toga kluba, jedan od glavnih trenera, Vladimir Mađarević. Dobro večer. Dobro večer. Bili ste povremeno što na telefonu, što ovako u snimkama kad su bili, obično je to bilo u povodu svjetskog kupa u Osijeku, ali nikada ovako, ovaj put vas nisam mogao zaobići. Ovo su stvarno dvije nagrade za sportska dostignuća, ne samo ove godine, uopće zadnjih godina ste u evropskom i svjetskom vrhu s nekoliko članova, najistaknutiji su dakako Robert Seligman i Tomislav Marković na parteru. Seligman znamo na konjim skvateljkama. Ove godine je Seligman postigao opet jako dobre rezultate. Da nije pao s konja u finalu svjetskog prvenstva, ne bi bio osmi, bio bi vjerojatno možda drugi, treći. Prva tri, da. Da. Ali eto, nije imao sreće. Imamo i taj snimak, pokazat ćemo ga nešto kasnije. Dakle, to su vaša dva glavna imena, Tomislav i Robi. Imate i nešto mlađih sportaša. Danas sam se divio jednom mladom momku od 14 godina. Kako trenira, što sve radi, kako izgleda, kakva je to radna disciplina i sve skupa. Dakle, podigli ste gimnastiku na jednu razinu na kojoj nikada nije u Osijeku bio, a Osijek ima, hvala Bogu, tradiciju 150 godina od osnivanja gimnastičkog društva Osijek. I to ste ove godine proslavili prije možda mjesec dana, koliko. Da. Dakle, sve se nekako skupilo. U čemu je ključ? Dakle, ključ uspjeha, ključ postojanja od 150 godina, znamo da je upornost, ozbiljnost, disciplina, tradicija, s koljeno na koljeno, ne tako dobri rezultati. Ove zadnje godine su stvarno najveće postignuće od cijele ove povijesti. U biti, ja moram reći da kod takvih rezultata najbitniji su naravno ljudi koji čine te rezultate i koji čine odnose u biti u klubu, kod nas, u našem poduzeću. I upravo ti odnosi među ljudima su doprinijeli tome da mi sada, u vrijeme koje sada živimo, postižemo i najveće rezultate u povijesti od 150 godina. Najistaknutiji član našeg kluba, kojeg smo pravni sljedbenici tih 150 godina, nekih 50. godina, bio je Alojz Petrović. Dakle, on je postizao vrhunske rezultate za reprezentaciju bivše Jugoslavije, natječući se na svjetskim prvenstvima rame uz rame uz Miroslava Cerara u to vrijeme, svima znanog osvajača olimpijske medalje u Tokiju. Nakon njega dugo nije bilo takvih visokih dostignuća, evo do sada, kada Robert Seligman i Tomislav Marković, naši 29-godišnjaci iz našega kluba, već imaju konstantu vrhunskih postignuća u svijetu i Europi, pa tako i ove godine kada imamo obljetnicu 150 godina, Marković je ukupni pobjednik, dakle, svjetskog kupa na parteru i prvi na svjetskoj... To sam propustio reći malo prije, svaka čast, da. Prvi na svjetskoj rangljestvici. Mm-hmm. Iako smo ga lani preklonni gledali, pa i u Osijeku je bio osvajač medalja i čak i zlatne na svjetskom kupu u Osijeku. I lani je bio, čini mi se, isto? Lani je bio, ali sada ove godine je loše prošao, nije uspio na zadnjem elementu, Osijeku, je pao pa je završio na loše. Da, ali je bio pobjednik svjetskog kupa. Ukupno šest da, se zbraja da. I... Da, tako da su to stvarno dva vrhunska gimnastičara iz ovoga maloga Osijeka. Pa i prije je bilo ljudi, i prije je bilo predanih, od Šalića, Srđaka, Tota, ne znam, ali nikada nisu bili ni približno ovakvi rezultati. Istina, sad ste i tehnički puno bolje opremljeni nego prije, ali još uvijek radite u prilično zapuštenoj dvorani i zapuštenim prostorima, tako da vam se kolege kada dođu iz naprednijih sredina, tehnički naprednijih sredina, čude da u takvim uvjetima postižete ovakve vrhunske rezultate.
Pa evo, nažalost, kad nam dođu ti bivši stari članovi koji si spomenuo ili još neki stariji sa štapom koji su bili dio povijesti dvorane Sokolski dom, bivšeg Partizana, iznenade se u biti u smislu da je sve isto kako je bilo kada su oni trenirali, ne znam, nekakvih 70-ih, 60-ih godina. Da, možemo to i pogledati, pričamo o tim uvjetima. Imamo, danas smo bili u Sokolskom domu, bivšem Partizanu, ja ga isto tako zovem jer ga tako pamtim od kako sam išao tamo na treninge. Nije se puno toga promijenilo, zgrada je i dalje oronula. Kad će ona doći na red u obnovu one spomeničke baštine? Pa, dugo vrijeme već živi ideja i napori u biti i lobiranje. Ovaj dio samo malo, koji sada gledamo, na tom dijelu bi trebala izrasti nova zgrada, dodatak ovoj staroj zgradi Sokolskog doma. Pa sada smo trenutno u pregovorima sa gradskim poglavarstvom kao nositelji, jedni od nositelji tog pregovaračkog tima u odnosu na stvaranje nove dvorane i izgradnju nove dvorane. Da. O tome ćemo poslije. Vidimo sad unutrašnjost dvorane. Sprave su vrhunske. Sprave moraju biti vrhunske s obzirom da... Ali evo, kakvi su zidovi? Iste sprave susrećemo na velikim natjecanjima. To je prvi preduvjet da u biti se i možemo bilo gdje pojavljivati na svjetskoj sceni u tom smislu. To je taj momak kojeg sam danas gledao, 14 godina ima i već 10 godina trenira. Vidi se da nema grama sala viška, ovo su već djeca koja... Da, imamo tri izvrsna juniora i mlađa juniora. Aurel Benović kojeg smo sad vidjeli je najbolji, tu je Neven Lucijan Davidović i Josip Vukovac, odnedavno član našeg kluba, inače trenira u Vinkovcima, koji su na proteklim državnim prvenstvima u svojim kategorijama, ovi u mlađim juniorima, Aurelu juniorima, donijeli 12 medalja u naš grad, znači i zlatnih i srebrnih, jedni su od najboljih u svojoj... Osim još malo, evo, dvorana je stvarno zapuštena, stari prozori, popucale boje, zidovi oronuli. Ne ulažete u to dok se ne završi ovaj projekt, vjerojatno proširenje dvorane, onda će se sve u jednom mahu napraviti. Tako je. Zamišljeno je kada izraste nova dvorana u dvorišnom dijelu, da će se u drugoj fazi rekonstrukcije objekta posvetiti ovom dijelu starom, jer je on spomenik. On ne smije doživjeti velike preinake, pogotovo u vanjskom dijelu što se tiče fasade i ovo kako sad izgleda, mora biti zadržano s obzirom da je spomenik nulte kategorije. A unutrašnji dio će biti naravno prepravljen na način da će biti upotrebna vrijednost bolja i iskoristljivije nego što je sada. Da, vidjeli smo one izrezane komade spužvi. Te spužve su u velikim jamama koje ste iskopali svojim rukama, vjerojatno lopatama. Sjećam se, dvorana je bila nekad sva prekrivena parketom. Sada na mjestu parketa ima nekoliko jama koje su preduvjet svakog vrhunskog treninga. Vi ne možete učiti nikakve rotacije, saskoke, sa sprava, bilo šta zahtjevnije bez tih jama u koje vježbač može pasti kako god hoće na glavu pa da mu ne bude ništa. Jel? Pa da, već je više od 25 godina kako su te jame, odnosno ti bazeni iskopani. Da. Već tamo početkom 90-ih, odnosno krajem 80-ih je započelo ta priča sa kopanjem jama i bez toga nema ozbiljnog gimnastičkog treninga s obzirom da je to preduvjet sigurnosti obuke ovih najsloženijih elemenata. Da bi se svi ti doskoci u početku naravno nepoznati završili na najbolji mogući način u pjenu od malih kockica spužvi, samo ta jama je već nekoliko puta doživjela promjenu tih kockica spužvica koje ju čine, ali već je sad opet zaslužila totalnu rekonstrukciju i renoviranje s obzirom da su te spužvice ponovo dotrajale i cijelo. Pa da, one se napune prašinom, malo istrunu i tako. Da. Ali sjećam se ono kad smo mi kao klinci trenirali, pa nam je bio pojam, kad smo čuli da neko ima jamu. Nas su vezali nekakvim pojasima, pa onda su se popeli sa dvije strane. Ovaj na gredi staje, ovaj na nekom konju za preskok, pa su držali lajsnama nekim te pojaseve. Pa onda kad smo mi sa sprave učili neke saskoke, onda su nas tim pojasima usporavali da baš se ne ubijemo dole na tvrdim strunjačama. Ali to je sve bilo, više se nam smetale te sajle koje su držale pojas nego što se nam pomagale. Jedino je to što se nas malo zadržalo u zraku da baš se ne ubijemo dolje. Ali nismo mogli puno napredovati uz takve mehanizme, takva pomagala. Bez jame ne ide ništa. Pa moram reći da je sastavni dio i današnjeg najmodernijeg treninga se zovu moderno lonže. Dakle, to i danas postoji pojasevi i u centru u Rusiji, na Okruglom jezeru kod njih, njihovom trenažnom centru. Ima nekoliko takvih lonži. Jedna je nad velikim trambulinom,
jedna je nad prečom, jedna je nad akrobatskom stazom. I danas treneri potežu gimnastičare isto, makar imaju jame, dakle vi ste već onda imali jedan dio sofisticirane u biti opreme, samo možda nije bila dovoljno kvalitetna pa je to smetalo u samim saltima. Danas je to bolje riješeno, ali i dalje postoji ta metoda da se potežući gimnastičar zaustavlja u trenutku dok ne završi rotaciju, doskače na tlo. To je jedno. Što se tiče ove jame, u biti preduvjet je bio da dvoranu dobijemo na trajno korištenje. Jer dvoranu su svo vrijeme koristili kako mi, tako su bili i džudaši i odbojkaši, pa smo dijelili prostor, micali sve svoje sprave. Svaki puta nakon treninga sve sklanjali u jedan kut dvorane da bi kasnije drugi mogli doći tako. Dakle, preduvjet je bilo da se poremeti taj odnos sa tim drugim sportima, jer kad mi iskopamo tu našu gimnastičku jamu, dakle svako igralište, sve dimenzije druge ne dolaze više u obzir, jer to smeta. Ne? Ali onda je u početcima doskočeno na način, evo ja moram spomenuti i svoje kolege koji sad više nisu s nama zajedno u istom klubu, ali Solar Nenad je tada bio nama naš rukovoditelj, naš menadžer i sve u tim 90-im godinama kad se to događalo, i u biti on je jako puno potegao u to vrijeme da se ta jama riješi, da se dvorana dobije na korištenje, i riješio na način da je hidrauličnim poklopcima se jama u početku zatvarala, tako da bi ipak moglo još škole, još neki koristiti, trčat preko te jame, a kasnije kad mi dođemo na trening su se hidraulični poklopci u biti dizali i jama se otvarala za korištenje za gimnastiku. Nakon toga došlo jedno vrijeme kada smo dvoranu dobili za trajno korištenje, samo za gimnastiku, kako je u ostalom bilo i zamišljeno još od početka dok je zidana u biti 1929. godine kad je završena, ona je rađena za gimnastiku baš, ne. I ona je sad dobila formu gimnastičkog kabineta. Nakon i sad toga su sprave tamo stalno postavljene. Pa već 20 godina i više, da je 25 možda. Se sprave ne miču, tamo non stop su postavljene fiksno, i to je preduvjet prvog u biti ozbiljnije gimnastičkog treninga. Kao da nemaš bilo šta drugo, bazen ili igralište za nogomet stalno na korištenje, nego nešto pomičeš, nije to to. Ne. Nevjerojatno je da imate svjetskog prvaka u parteru, Tomislava Markovića, a da nemate mjesta u dvorani za postaviti podij. Dakle, on može samo vježbati u jednoj lajsni, u jednoj liniji. Vidjeli smo i ovoga mladog momka kako vježba skokove na toj jednoj liniji. Dakle, tu nema onih okreta, pa dijagonala, pa ne znam šta. Oni ne mogu na toj liniji steći osjećaj za dužinu ovoga podija, gimnastičkog podija, kakav postoji na svim velikim natjecanjima. A opet, usprkos tomu što vaša konkurencija vježba na stalno postavljenim podijima i zna točno koliko koraka mu treba da ga pretrči, koliko ima prostora da skoči, znamo da svaki izlazak s podija se 0-1, 0-3 ili 0-5 penalizira, pa, se greška. Kažnjava se toliko da ne možete računati na medalju ako izađete s podija. Dakle, naši moraju eto i o tomu još voditi brigu kad nastupaju, i opet imate prvaka svjetskog kupa. Prvo moram reći da je Tomislav Marković izuzetan talenat na tlu, rijetko viđeni. U biti od početka je pokazivao najveći afinitet prema skakanju i prema rotacijama i koordinaciji u zraku, i to mu je jako ležalo. Nadprosječno visok za parteraša. 176, da, 176, to je za parteraša kod nas zavidna visina, da radi sve elemente. To je jedna stvar, druga stvar je ta da mi koristimo često Nacionalni gimnastički centar Aton u biti u pripremi za velika natjecanja, pa sa te naše trake odlazimo upravo u taj centar da bi se snašli u tom kvadratu, u tom prostoru o kojem je riječ. U Čakovcu kod Nedelišća je napravljena jedan moderni centar poslije olimpijade 2008. godine kad je Filip Pude osvojio srebro na konju s atletikama. Riječ je o privatnom poduzetniku koji je sazidao objekat pored Čakovca, nije se mogao dogovoriti sa gradom Čakovcem oko odnosa, pa je izašao u općinu Nedelišće, odmah prvu općinu do grada Čakovca, i tamo je dogovorio odnose u smislu zemljišta i tog javno-privatnog partnerstva koji nije baš to, možemo kasnije o tome, s obzirom da taj model u našoj državi baš nije nikako zaživio. Uvjeti su vrlo nepovoljni i kogod pokuša kroz taj model ostvariti odnos javnog i privatnog, vrlo rijetko ima primjera u zadnje vrijeme da je neko to odradio na taj način. Pa nisu ni oni u Čakovcu isto na taj način uspjeli se dogovoriti, nego su sa općinom Nedelišće uspjeli naći nekakav sporazum. U Osijeku nemate tako nešto. Doduše, imate ovdje konkurentski klub u Donjem gradu koji je bivšu tvornicu Analita ili pretvorio u... Mislim da je skladišni prostor. Skladišni prostor, dobro. Pretvorio u gimnastičku dvoranu, ona je bar dvostruko veća od ove ili još više.
Još više. Da. Još više. Imali tamo cijeli parter? Ima, oni imaju sprave američkog proizvođača AAI, koje se rijetko biti susreću na evropskim ili čak i na svjetskim natjecanjima. Najčešće je to Špit ili Jim Nova, ali imaju kvadrat. Oni su napravili odlične uvjete za trening na ovaj zelenom polju. Upravo je to taj dio o kojem sam pričao. U jednom dijelu naše povijesti smo zajedno surađivali i gradili klub u kojem sam ja još uvijek sada. A onda u jednom periodu smo se razišli. Oni su napravili privatnu priču na zelenom polju. U biti imaju svoju dvoranu sa uvjetima za treninge i tamo je u biti Tomislavov konkurent, možda i u državi najveći, Andrej Korosteljev, koji je isto tako bio član našeg kluba pa je kasnije otišao. Osijek je mali, mi se izmjenjujemo i sa kadrovima i sa gimnastičarima. Robert je bio tamo, pa je i Robert je bio i kod nas pa tamo, da. Pa sad opet kod nas i tako. Da. Ali dobro, s njima nemate takvu suradnju da koristite recimo njihov parter prije nekih većih natjecanja? Pa ne, nismo u odnosima dovoljno dobrim da idemo tamo na treninge koliko nama treba, a i još malo možda i odbija vrsta te podloge koja je rijetko viđena negdje dalje, pa radije odemo u Nacionalni gimnastički centar gdje je u biti pozicija sa Hrvatskog gimnastičkog saveza otvorena svima da. Za treninge koliko god trebamo. Ne? A nije to tako daleko, tako da... Da, imamo nekoliko fotografija tih boljih dvorana u svijetu, odnosno kako to gimnastička dvorana treba izgledati. Malo prije smo vidjeli ovu osječku u kojoj trenirate. Pokazat ćemo je poslije tog još jednom. Evo, ovo je taj dodatak koji bi, kako je zamišljen u jednom projektu, kako bi to trebalo izgledati. Recimo, on bi prekrio ovo prvo igralište, sad tamo rukometno igralište, jel? Sve do početka ove... Do početka klizališta, do recimo. Do početka klizališta, tako bi... Ovo je košarkaško prvo bilo. Da, to bi bio prostor, iako to nije naravno konačna verzija, do konačne verzije će dovesti natječaj u kojem će se izabrati najbolja varijanta. Ovo je tako jedna od dvorana, sad možda znaš koja je, ali nije bitno. Ali evo, kako bi trebala izgledati, recimo, gimnastička dvorana? To je gimnastička dvorana u Moskvi na Okruglom jezeru gdje smo ja i Robert prije 2 mjeseca bili na pripremama za svjetsko prvenstvo u Glasgowu. Dakle, tu trenira najbolja ruska reprezentacija, njihova prva komanda. Komanda. Se čovjek umori dok prođe. Da. Dok prođe 80 metara je dugačka, da, naša je 24 metra dugačka. Ovoga, parterna površina je 12 puta 12, odnosno sa onim okrajcima metar s jedne, metar s druge je, ovo je Aton, to je taj nacionalni gimnastički centar u kojem idemo. Uh-huh. Nedališće. Nedališće, da, Nedališće. Pa jako lijepo izgleda. Je, jako je lijepo napravljeno, tako, vrhunski. Polukružno, da. A ovo su u nacionalnom centru treninga. U Moskvi, da, tamo gdje smo bili u Moskvi poslije treninga za rehabilitaciju tijela, specijalni džakuzi i bazenčići nakon saune. Da, sauna će doći poslije toga. Dakle, to su uvjeti s kojima se naši sportaši ne mogu, uvjeti koje naši sportaši nemaju. Dakle... Pa nemaju, ali evo, pokazalo se isto tako da upravo taj neki prkos ili inat i da nije uvijek presudno vrhunski uvjeti da bi se postigao vrhunski sportski rezultat. Zanimljivo je recimo platforma, onaj film Rocky, ne znam, ili 4, kad se s onim Ivanom Dragom borio, koji imao idealne uvjete za trening, a on je tamo negdje u brdima. Osvajao planinske vrhove. Da, i na kraju je pobjedio. U biti, otprilike to je priča da se može i na taj način čak i bolje. Imamo takve primjere često u gimnastičkom sportu i u sportu općenito. Ivica i Janica Kostelić koji su spavali u igluima na brdu pa jeli slaninu, ne znam, i preživljavali sasvim drugačije situacije nego što su njihovi konkurenti tada u vrhunskim nekakvim financijskim okolnostima da. Stasali. Tako da nije uvijek. To makar je naravno cilj napraviti sustav, napraviti vrhunske uvjete. Mislim da je sada nekakva kritična masa energije na nivou da se sad to u sljedećoj godini realizira kod nas. Da, možemo još jednom pogledati ovaj film sad kada smo vidjeli kako prave sportske dvorane gimnastičke izgledaju i kad smo vidjeli kako će onaj dodatak otprilike izgledati, naravno to je samo jedan od mogućih rješenja. Pa molim kolega da još jednom pusti ovaj film koji smo imali malo prije, ovaj video što smo snimili danas u dvorani Sokolskog doma. Pa i da gledatelji vide i još jednom one jame koje ste kopali iz puža, kako to izgleda, ali otprilike je to tako i u vrhunskim središtima, ti komadi spužve. Da, uvijek je tako, uvijek su to kockice spužve u koje se doskače. Mi smo napravili upravo to po uzoru na... Dakle, cijeli ovaj prostor... Bi trebao biti nova dvorana.
Da. U biti po projektu iz prvobitnom projektu iz 29. i zamišljeno je da glavna sokolana tada, odnosno dvorana se proteže kroz cijelo dvorište, a ovo je samo jedna trećina napravljena jer nije bilo novca, u biti prva glava, pa onda je trebala biti dugačka sokolana, jedna malo niža, ali duža dvorana, dakle, pa na kraju po pogled sulaznih vrata, to je ta jama. To su te jame ispod tih komada spužve. Evo, imate tu dijagonalu na kojoj vježbate. To je ta jedna traka. To je ta traka, da. Dosta su nabijene sprave jedna na drugu jer imate mali prostor. Mali prostor, da. Malo klaustrofobično djeluje. Gore su oni grijači. Dobro, tu ste isto napredovali. Nekad je bilo prilično hladno vježbati u dvorani. A sad ste makar to riješili, eto. Dakle, momak je stvarno, kako se zove ono? Aurel Benović, malo neobično ime ima. Idemo sutra na natjecanje, jedno baš u Novi Sad, međunarodni turnir za juniore i mlađe dobne kategorije, gdje on pokušava dosegnuti kriterij za odlazak na Evropsko prvenstvo sljedeće godine u Bern, švicarski. Parter mu je specijalnost? Parter mu je specijalnost, ali on je više bojac, dobar je na svim spravama, ali na parteru je, recimo, najbolji. 14 godina. 14 godina ima, da, i očekujemo od njega puno u budućnosti. Nije lako s takvim, tako mladim sportašima se nositi i s njegovim hormonalnim olujama, pubertetom, otkrićem, ne znam, društva, izlazaka, mobitela, interneta, koje čega drugoga, što su izazove. Evo vidimo, Boris Čulin, glavni kolega, trener. Kolega, da. Malo masira i pomaže mu. Dakle, nije lako održavati redovite treninge kod tako jednog mladog bića koje je željno upoznavanja i izloženo raznim izazovima u životu. Kažem, pa ja mislim, Boris, da ste izgubili nedavno jednu od vrhunskih hrvatskih gimnastičarki koja više nije mogla izdržati taj trend. Pa ja mislim da je to u biti trend u svakom vrhunskom sportu i kogod se s tim bavio ili kao trener u biti ili kao rukovoditelj ili na bilo koji drugi način, zna da kada nastupi pubertet da je to najteže razdoblje u sportskom smislu, pa i u svakom drugom, i u školi djeca imaju često problema u učenju i to. Pa je nam došla Elija Valentić, ona je sada atletičarka, u biti mi smo idealan rasadnik ako jesmo bazični sport, ali evo i atletika je, pa tako i Ivan Horvat i Elija Valentić koja je sad najbolja u atletskom klubu Slavonija Žito u ovoj skoku s motkom. Da, ostala kući praktički, samo je prešla u drugu sobu. Da, i neka se afirmira dalje, u biti nije vidjela više perspektivu, nije sebe vidjela više kroz gimnastiku kao gimnastičarka, makar je bila izvrsna i osvajala je odlične rezultate, imala na nacionalnom nivou, počela se pomalo internacionalno pojavljivati na međunarodnim turnirima, ali pritisak je bio prevelik, izmijenile su se trenerice, ušla je u pubertet, promijenili su se afiniteti, interesi, društvo i onda nekog njegujete tako 10 ili više godina. Da, to je to, da. I ode. To je to, to je, evo, naša priča. Imamo jako puno takvih primjera kroz povijest. Ne da su prešli možda negdje dalje, nego jednostavno su izrasli, preselili se, izgubili volju. Da, ali gimnastika je i takav sport da nema ispravka pogreške, recimo. Vi u košarci kad gubite s 10 razlike, još uvijek imate vremena to nadoknaditi ili u rukometu, ili vaterpolu, ili nogometu. U bilo kojem drugom sportu praktički imate mogućnost vratiti i ispraviti grešku, nadoknaditi. A u gimnastici kad izađete iz partera pa vam skinu 3 desetinke, gotovo praktički ne možete. Pa ima nekih primjera, ali su rijetki, tipa u skijanju ako promašiš onu kapiju, da, isto gotov tako, si. Da, ne. Da. Ili recimo u skokovima u vodu, to je isto poprto pitanju kao dio gimnastike, isto pogrešiš, gotov si. Gubitičko klizanje možda isto. Da, to su ti neki primjeri, ali ostalo uvijek upravo imaš. Upravo se Robertu Seligmanu dogodilo to u finalu svjetskog kupa, imao je jedno od najtežih vježbi do sad. Unio je neke nove teže elemente kako bi mu vježba dobila veću polaznu ocjenu. Ali, pa možeš malo pojasniti, sad ćemo pogledati i tu vježbu u kojoj imao taj peh, eto. Nekako se sve složilo taj dan protiv njega, protiv koncentracije, protiv usredotočenosti, u stvari. I onaj prvak, favorit je radio vježbu prije njega, pa je izvanredno, Louis Smith, da. Da, izvanredno od vježbu dobio neku rekordnu ocjenu. Teško je bilo se i motivirati nakon takve vježbe i ući
biti Robert je za ovo natjecanje bio najviše do sada spreman. Evo, ja koliko s njim radim dugo, nismo tako bili spremni ostvariti veliki rezultat kao sada u Glasgowu. Mm-hmm. Imao je 50-ak odežbanih cijelih ovih vježbi. Gdje on sad tu recimo usporava malo? E, ovdje je pogriješio, okretuje kukove u krivu stranu od treme i od tog pritiska. Nije uspio uvrtati kukove, mi kažemo, na jedinici onako kako treba i odvajati kukove na pravi način od čake. Ako kukovi se okreću u smjeru kola prema smjeru, onda ti više ne možeš hvatati. Pogotovo na jednoj hvatavci gdje je površina jako mala i ravnoteža je bitna. Ako se to dogodi, to krivo uvrtanje kukova. On je tu vježbu tisuće puta prošao. Da, ali evo, kažem, to je ta surova situacija u gimnastici. To je bilo kvalifikacija za olimpijske igre predstojeće u Rio de Janeiro. Imaš samo jedan pokušaj u 4 godine i to je na svjetskom prvenstvu koje je godinu dana uoči same olimpijade i nemaš mogućnost popravka, ono o čemu smo pričali. Znači, ta jedna minuta je tvoja, uspiješ, ne uspiješ. Malo je zapeo i ono na samom početku kod onih škarica, jeli? Da, udario je nogo malo. Da, tu ode desetinka. To je već počelo sve krivo, nizbrdo krenulo od tog mjesta, već mu je krenulo u glavi, čim je se to dogodilo, već mu je ono negativna spirala počela u razmišljanju. A da, već sama ta spoznaja da nemaš mogućnost samo jednom najbolje samo moraš. Da moraš izvesti najbolje što znaš, inače si ništa. Inače nisi ostvario očekivan rezultat, nisi postigao ono zbog zašto si trenirao sve ove godine, je strašno opterećujuće. U biti 2 dana traju natjecanja, 233 gimnastičara iz 80 zemalja bilo je u konkurenciji na konju s vataljkama. Znači, 2 dana traju na svim spravama. Od jutra 233. do mraka, 233 je on imao konkurenta na konju koji su bili na startu konja s vataljkama željni ući u 8 najboljih. I on je ušao sa 3. ocjenom u kvalifikacijama od 233. Ne, znači, samo da se vidi red veličina o čemu pričamo. Ne? Znači, 8 najboljih od 233. Mm-hmm. I među tih 8 najboljih, da je odvježbao vježbu kako je na trenizima radio, a jako puno je puta napravio. Ali neposredno prije vlastite vježbe gleda svjetskog gleda show, da, svjetskog gimnastičara kojemu je cijeli život konkurencija u biti pomalo psihičko opterećenje. Koje je bez greške odvježbao. Koje je napravio najbolje do sada pred domaćom publikom gdje su bile ovacije, tresla se cijela arena. I to čovjek mora biti strašno psihički jak da pred domaćom publikom koja je dodatni izazov, da moraš dodatni pritisak, da sad moraš najbolje izvesti što možeš, da te to ne zakoči, ne slomi. To dijeli one najbolje od ovih koji to ne mogu uvijek. Dakle, mora imati u glavi ono. Mora imati tu komponentu u sebi da jednostavno je spreman za to i da to može. Znači, imaš jedan pokušaj, moraš napraviti idealno bez greške, moraš napraviti najtežu vježbu, znači ne neku optimalnu. Kako se Robert nosi s tim? Je li on sumnja u sebe poslije toga da možda nije taj koji će pred vlastitom publikom ili u najizazovnijem trenutku dati najbolje od sebe? Pa to je u biti proces. On se s tim nosi iz dana u dan i na tome radi, ja mislim da će raditi cijeli život i nikad neće do kraja odraditi. Uvijek ima još bolje, uvijek može još više se raditi kao i na svim segmentima. Ljudi često zanemaruju taj unutrašnji rad na sebi, a u sportu je to nezaobilazni dio. Barem je jednako velik kao i ovaj koji se može primijetiti kroz fizičku manifestaciju. Ne smiješ sebi dopustiti da se pitaš hoću li ja to moći? Da, tako je. Jesam li u ovom trenutku uistinu spreman da ovo izvedem najbolje što znam? Ali ljudski se pitat. Ljudski se pitat. I moraš se pitat. I čim se pitaš, već više nisi koncentriran više na vježbu koliko bi trebao biti. Moraš imati strašno povjerenje u sebe, moraš pronaći taj mir u sebi, tu snagu, tu sposobnost umirivanja svih svojih čula i srca i treme i svega. I u biti da bi performansu onu fizičku u toj manje od minute pokazao ne za 4 ovako, u školskim ocjenama, nego za 5. Znači, mjerite na treningu recimo od 10 izvedbi te vježbe, koliko puta izvede vježbu bez greške? Naravno, da mjerimo, nema nikad bez greške, to je idealna forma koju je nemoguće u biti napraviti, onda bi bez odbitka bilo. Znači, odbitak ne bi uopće bio. To bez pada sa sprave, bez ovakvog zapinjanja. On je napravio ovako u poserijama po 10-ak puta. Sad, imali smo 2-3 recimo serije od po 10 podizanja ruku meni ili nekome oko sebe, gdje je napravio cijelo za redom. Po 10, a ukupno 50 je napravio vježbi cijelih, 50-ak cijelih tih najtežih svojih vježbi unazad mjesec i pol dana u pripremama za nastup tamo. Što je jako puno. Što je jako puno, drugi ni izbliza, niti on do sada izbliza toliko
uspio napraviti. I tu treba biti oprezan da ne preforsira s izvedbom. Da, ali fizički on bio top spreman. On je bio sad spreman. On sad još kod kuće na treningu bez problema radi i vježbu. Da, vidim da je Filip Ude znatno smršavio u zadnjih godinu dana. Pa, to, gimnastičari se traže, pogotovo na konju s atletikama je bitna ta lakoća i oni jako paze na ishranu i Robert isto tako. Robert je isto skinio 5-6 kila uoči svjetskog prvenstva. Zna koliko biti... oni sad kilograma imaju? Pa Robert zna imati 68 kad je u top formi, 67,5, 68 Filip je recimo. Još bar 5 lakše, ali Filip je niži od njega, pa je naravno i malo lakši, ali Robertu je neka normalna kilaža 72-73 kile kad je onako normalno, ne, u treningu tijekom godine, 176 je visok. Dobro, koliko onaj kin... ne mogu se ne sjetiti kako se zove, pa ima, kratko se zove, LH nešto. Pa ima Kohei Uchimura, najbolji gimnastičar svijeta trenutno. I, ne, nije taj, ono što je bio u Osijeku na svjetskom kupu pa je osvojio zlato. Ko Zahong Tao na konju su atletikama. Taj, Zahong Tao. Pa konjaši su općenito... Ali on nema 50 kila, ne? Pa lagane, ne znam točno sad njegove performanse. Gotovo sam sigurno to. Da nema 50 kila. Da, su uvijek lagani, konjaši su lagani najčešće, ne? Lagani imaju ono, ko ptica šuplje kosti, Robert. Dobro, što je s tim vrhunskim kinezima? Oni zasjaju, jedno ljeto traju i dođu drugi koji i u stolnom tenisu i u gimnastici. Oni, što se ja za gimnastiku mogu reći, oni imaju specifičan sustav rada i izbora onih koji će nastupati na najvećim natjecanjima, s obzirom da imaju, oni su jedna od najmnogoljudnija zemlja na svijetu, imaju veliku paletu. Biti, i gimnastika im je tradicionalni njihov nacionalni sport. Mm-hmm. I oni na klupi, onako pod navodnicima, metaforično rečeno, u rezervi imaju jako, jako puno gimnastičara. I njima je sada cilj bio isplivati na prvo mjesto, pobijediti kao što su u Nanjingu pobijedili na Njinu prošle godine, bili prvaci ekipni svijeta, pa se ove godine dogodio presedan, evo da sad prvi puta, nakon ne znam koliko godina, nisu uspjeli, da. Ali oni biraju članove ekipe na način da ugroze potencijalne protivnike. Konkretno, sada je situacija u Japanu i u tim njihovim prvim konkurentima da su slabi na karikama. I oni pokušavaju ostvariti prednost na onoj rupi gdje oni njihovi prvi konkurenti, koji su među prvih pet možda ili prva tri u svijetu, imaju. I onda na tim upravo mjestima idu sa najjačima. Tako da su oni u biti i u Nanjinu i sada vodili dvojicu, trojicu karikaša koji su diametralno suprotne izgleda i performanci nisu za konja s vataljkama. Tako da taj Zahong Tao i taj Xiao Qin koji su prije bili sastavni dio reprezentacije, koji su bili fantastični na konju, sad više nemaju šanse da se pojaviti u reprezentaciji, jer je sada neka druga tema, druga je aktualnost. Aktualnost je pobijediti, napraviti razmak na karikama. Pa su to kratki... A po spravama, amplituda, po specijaliste... A po sprama specijalista, oni kroz tim, dakle, vode 6-5-4 na ovoga svjetskom prvenstvu, znači 6 vode, 5 nastupaju, 4 ocjene najbolje se uzimaju. Oni biraju sastav tima na taj način da im zadovolje timski uspjeh. Njima pojedinačni rezultat naspravi je možda u nekoj C ovaj kategoriji. Znači, pod brojem je tim, znači taj timski duh, da Kina bude prva. Pod broj dva im je višebojski prvak svijeta, s obzirom da su iz tih velikih zemalja smatraju višeboj kao neku kraljevsku disciplinu koja je najteža. Ne? I onda tek u nekoj C varijanti im dolaze ovi pojedinci na sprama koji su često zanemareni u tom smislu kada se gleda ekipni plasman. Tako da oni imaju jake pojedince, recimo strašne na ovoga ručama imaju jako dobre gimnastičare sada u ovom novom sastavu koji su bili sada. Dok na ostalim spravama, evo karike, ruči na ostalim spravama su se utopili u nekom prosjeku računajući na tim. Ne? Da, imamo i snimku Tomislava Markovića u Osijeku na svjetskom kupu. On tu nije tako, nije pogriješio kao što je njegov kolega i prijatelj iz kluba Robi pogriješio sada u finalu, pa vidjet ćemo i tu snimku. Zanimljivo je kako Tomislav Marković je najviši parteraš. Pa ima još jedan Aleksandar Šatilov koji je malo viši od njega, Izraelac koji je njegov konkurent na svim velikim natjecanjima. On je, ima čak i bolje rezultate u karijeri nego Tomi. On je, ima i svjetsku medalju, i evropsku medalju. Tomi još... Koliko je taj... visok taj... On je 181, mislim. Aha. Da, ali to je rijetkost da... To je jako rijetkost. Da ostali su svi mahom niži. Jer svi ti skokovi njegovi imaju nekako... kao da su usporeni malo.
Pa recimo, jer su to velike amplitude. Recimo, Tomi ima i paletu elemenata još cijelu niz u rezervi koju može napraviti, a ne stavljaju u vježbu. Uh-huh. S njim imamo malo problem te motivacije i u biti htjenja dosezanja najviših nekakvih ciljeva u njegovoj sportskoj karijeri. S njim se stalno na neki način razgovara da bi trebalo pojačati vježbu sa svim onim ili dijelom onog s čim on barata, on nekako uvijek uče na taj neki optimum da mu bude sigurnije. Tako da ovo što ovdje izvodi, ima on još puno toga što zna. Da, što bi mogao još staviti. S doskokom čovjek nikad nije siguran. Dovoljno je da se trenutak prije iz te rotacije nastoji zaustaviti ili otvori trenutak prije u nekom saskoku ili trenutak kasnije, pa da već taj doskok više nije tako ukopan, da. Nego da mora ona napraviti ili korak unazad ili, ili da sjedne na stražnicu, jel? Ili možda da ostane na rukama, i to je opet sve onda, su to te greške koje vode u... To su sve djeliči sekunde, da. A posebno su zahtjevni ovi skok iz skoka, dakle veze da, nakon rotacije kad se skoči, da se odmah iz tog skoka radi novi skok. Dakle, ovaj drugi ovisi o kvaliteti doskoka nakon prvog. Ako nisi dobro doskočio, nek si malo nakoša, ne možeš više izvesti drugi. Da. Dakle, to su posebne težine. Što ovaj mladi momak, Aurel, kako li se zove? Aurel Benović. Aurel, čuo sam danas da on radi neke nove stvari koje čak ni Tomislav ne radi. Pa nije baš da radi neke koje Tomislav ne radi, nego je Tomislav možda u jednom periodu svom pokušavao to pa se predao kao da mu je preteško to, ne. Uglavnom, on sad ima fond elemenata, onaj koji Tomislav ima sada sa 29 godina. Mm-hmm. Znači, on apsolutno sa svim skokovima vlada koje Tomislav sada nakon da. Gotovo 14 godina stariji od njega ima. Ne, gotovo nego 14 godina stariji od njega ima, ne. Znači, u 15 godina ili 14 koliko Aurel sada ima, Tomislav nije ni pola, recimo, znao mm-hmm. ovoga što sad Aurel zna. Aurel barata sa duplim saltima naprijed, duplim saltima nazad, duplim pruženima saltima naprijed, duplim pruženima s okretima unazad. Samo još nema kila i nema još... To čak još... sa četiri okreta. Da, sa četiri okreta unazad jedan salto mm-hmm. radi. I čak i naprijed sa tri i više okreta i tako. Radi sve ono što je trend sada u svijetu i što najbolji gimnastičari rade. Ja sam svakočin skače pruženi salto naprijed, recimo, što sa, u vrijeme kad smo mi trenirali... puno okreta, da. Da, kad smo mi trenirali, bilo nezamislivo skočiti pruženi salto naprijed. Da. To je daleko teže nego pruženi salto natrag. Iz jednostavnog razloga što kad ideš unatrag, onda ti prvo glava pređe pa noge pređe i onda vidiš gdje je tlo pa se možeš prilagoditi. A kad radiš salto naprijed, ne vidiš do zadnjih trenutka jer ti uvijek tijelo smeta. Da, zato je salto naprijed puno teže od salto naprijed. Viš kako ti sve znaš, mogu bi ti mislim, svemu tome nije što ja znam, nego želim reći onima koji to ne prate i koji to ne znaju da znaju je u tome što uvijek salto nazad puno lakše jer prvo vidiš tlo pa možda skoči. Od salta naprijed ne vidiš tlo dok ne skočiš na njega praktički. Zato nikad ne znaš kad se otvoriti, kad ne. Dakle, to je, on to s lakoćem radi. To su visine nevjerojatne. I kakav odraz ima i kakvu definiciju mišića. I to je nevjerojatno kako. E sad, ono što me zanima. Kako ste uspjeli utrenirati tako dobro? Gdje ste to naučili? Znam koliko košta. Mislim, ne znam koliko, ali znam da jako puno koštaju vrhunski treneri. Nekad smo dovodili trenere iz Rusije. Upravo na taj način je to sve i počelo. Krajem 80. i početkom 90. godina je došao spoj nekakvog znanja i situacije u našem klubu. Opet moram spomenuti Solara Nenada koji je prednjačio u dovođenju u to znanja. Vrijeme znanja u Osijek i u našu zajednicu i u klubu u kojem sam ja bio. Mladi trener tada i svi mi, ne. I u biti tijekom 90-ih su u našem klubu 10 godina svakodnevno boravili vrhunski svjetski treneri. Pa je tu bio, svi se sjećaju, Alekseja Demjanova i njegov trener je najduže bio Aleksandar Černov koji je bio i nekakav pogonski motor. I njih u biti... dvojica ste doveli u Osijek. Da, njih dvojica smo doveli. On je čak dobio državljanstvo Hrvatsko. Da. Demjanov je dobio hrvatsko državljanstvo i nastupao i za Osijek i na monografiji. Je završio nekom Osijeka. Cirkusu u Kanadi. Pa kratkoročno, a sada je ponovno u svom gradu Čerkesku na fakultetu radi kao... Uh-huh.
katedri kao neki asistent. Ima malo problema s alkoholom. Pa, koji većina Rusa i čak i gimnastičara i sportaša jako, valda jako puno. Valda se onda izvuko iz toga, ne? Da, to sad ne znam dalje, nemamo kontakte s njim. Bio je nevjerojatan talent upravo za karike. Isto, da. Ona bi bio biti akcelerator sa cijelog našeg uspjeha. S njim smo se počeli prvo pojavljivati na najvećim sportskim priredbama i upoznavati taj vrhunski gimnastički svijet upravo kroz Demjanova i njegovog trenera, krećući se po odjednom iz ničega po univerzijadama, svjetskim prvenstvima i tako. I nevjerojatno koliko uspijete naučiti od takvih ljudi, od jednog vježbača i njegovog trenera koje ste doveli. Bilo je drugih i onda je poslije njega bio Strokin kojeg i sad susrećemo u Norveškoj radi, susrećemo ga često na velikim priredbama kao trenera. A sjećam se čak o način treninga, recimo kad sam se zatekao slučajno u dvorani pa sam vidio, pa šta radi taj Demjanov? Pa kao vježba nakon treninga, vježba mišiće. Pa kako vježba? Tako da hoda, radi male korake i to tako da se prstima, nožnima ovako povuče, pa opet povuče prste, pa povuče. Pa gledam, pa šta radi? Mislim, smiješno mi to. Kakva je to vježba? A on se nožnim prstima povlači i mic po mic ide tako. To je biti jako dobra vježba za spuštena stopala. Mi to nismo mogli ni zamisliti nekada. Za svakoga je li to jačanje svoda, upravo stopala i mišića svoda stopala koji ispravljaju. I onda odrazne snage, naravno. Naravno, da. To je jedna od sitnih vježbica, ima jako puno gimnastika, obiluje. Danas Aurela gledam kako skakuće s parketa na strunjaču samo s prstima. Da. I onda opet sa strunjače na konja. To su vježbe skočnosti, neke vježbe skočnosti i rastezanja malo tog zglobnog sustava. Što je jako važno za visinu pri ovim težim elementima, rotacijama. Tako da. On bi vrlo lako se mogao recimo prekvalificirati u skokaša u vis, da ima visinu malo bolju. Pa dobro, da. Tomislav recimo bi... Da, ali skakače s motkom bi mogli. Oni su interesantni. I Sergej Bubka je puno boravio u gimnastičkoj dvorani, čak i znao neke zanimljive skokove na parteru. Da, snage imaju, gibkost imaju, orijentaciju u prostoru imaju, te vrtnje koje su potrebne, šta im je dić noge. Vrlo brzo gimnastičari na motku se prilagode. Da, to je zanimljivo. Slično. Gimnastički element. Osijek je postao u stvari najjači grad motkaški u Hrvatskoj. Pa imamo i muškog i ženskog predstavnika. Da, idemo oko tih trenera. Dakle, došao je Demjanov i taj njegov trener. I koliko su oni tu ostali? Oni su vas u stvari naučili toj vrhunskoj gimnastici? Pa recimo od 93. do 99. su se tu negdje, do 2000. su čak bili kod nas. Mislim da je trener otišao nešto ranije, Demjanov ostao nešto duže, pa kasnije otišao u Zagreb. Ali zanimljivo je da je prije njih, početkom 90. godina i krajem 80. su bili, imali smo kineske trenere. Tu je bio kineski trener iz Zagreba, nešto kraće. Ne znam mu točno ni izgovoriti ime, Ruan Guo Liang, tak nešto. A nakon njega je došao Lin Kai, s kojim smo i sada u dobrim odnosima. Kad god imamo prilike, bili smo na svjetskom prvenstvu u Kini, pa smo se s njim susreli na par trenutaka i tako. On je dosta dugo. Pa, cijela filozofija treninga njihova drugačija nego naša. Da, apsolutno sve. Znači, pokupili smo najbolje što se dalo pokupiti iz tog istočnog dijela, dalekog istoka, u smislu Kine, koja je prijestolnica gimnastike, pa onda nakon toga bivši Sovjetski savez, ruski treneri koji su u tih 10 godina... Što je to, na primjer, zanimljivo? Od jutra do mraka smo u biti borili s njim. Znači, u čemu razlika? Način treninga, tehnika izvedbe elemenata, metodske vježbe, kako do tih elemenata doći, moguće greške koje se u tim elementima pojavljuju, ispravak tih grešaka. Odnos prema treningu, odnos prema treningu, način života, odnos gimnastičara prema treneru, trenera prema gimnastičaru, upornosti, sustavu, svemu onome što je potrebno da bi se nakon niza godina, evo nakon toga, nakon 25 godina, opet je bilo na nama, mogli smo se svi raspasti i spustiti na nivo nekakve regionalnog sporta nakon toga, ali evo, zadržalo se u nama ta ideja, ta volja, ta spoznaja o tome da se to može i na koji način se to treba raditi. I mi to razvijamo u Osijeku, ja mislim, najbolje u Hrvatskoj, ako izuzmemo Filipa Udeo iz Čakovca, nakon čega baš nema nekog nastavka, ne vidimo nikakav podmladak, ništa osim njega se tamo specijalno ne događa. U Zagrebu nešto isto tako ima, oni su isto imali susrete sa ruskim trenerima u sad novijoj povijesti. Oni i trenere uče kako trenirati, možda i kako asistirati, kakav odnos imati. To je i najveći smisao u biti, nije stvar čovjeka nahraniti ribom, nego ga naučiti pecati. Stvari u tome da smo mi kao treneri strašno profitirali bivajući u to doba uz njih danonoćno i ispitujući sto jedno pitanje, puneći rokovnike
sitno ispisanim slovima što sve treba. Kasnije to sve pokušali pretočiti u IQ Gym sistem koji što je to znači? Nenad Solar zajedno sa bivšim ERC-om IPK pokušao pretočiti mm-hmm. svo to gimnastičko znanje u ekspertni gimnastički sustav za treniranje gimnastike, pa je ideja bila da bi se taj sustav za edukaciju gimnastičara i trenera prodavao u svijetu tako dalje. Mm-hmm. Nikad nije to zaživjelo u tom smislu, ali nam je sigurno jako puno pomoglo samima koji smo stvarali taj sustav i jako dobra ideja, jako dobra ideja da prodavanje znanja. Na kraju nije to baš ta ideja. I u čemu ste griješili onda prije? Par primjera ovako. Pa u jako, jako puno toga. Kao prvo, griješili smo u pristupu učenju svih elemenata. Krivo smo razmišljali o tehničkim predispozicijama pojedinih elemenata, osnovnih nekakvih, da bi se nešto moglo. Znači, evo, sad možemo neku spravu uzeti, bilo koju od šest disciplina gimnastičkih, pa možemo prokomentirati koji su nekakvi detalji koji su vodili totalno krivo. Recimo, interesantan je kojim shvataljkama kao nešto što je možda sada najzanimljivije u ovom mm-hmm. trenutku. Znači, jako je bitno bilo naučiti od kineskih trenera prvenstveno i od dalekog istoka da se kola, ti krugovi koji se vrte, vrte apsolutno pruženim tijelom. Zato što je to... Isturanim kukovima. Pa ravno, najbolje mm-hmm. je potpuno ravno, s obzirom da je gimnastika definirana kroz položaj. A prije su se kola vrtila u nekom polusjedećem tako položaju. Je, tako je. Znači, još od Miroslava Cerera, još iz tih vremena se znači, kao sjedilo. Stvar je, stvar je fizike, znači amplituda mm-hmm. je veća, krak je duži, cijeli izgled elementa je ljepši i u biti cijela gimnastika i pokret postaje ljepši. A da ne govorim da je nadogradnja u tom smislu, ako se ta kola krugovi nauče na taj način pruženim tijelom, apsolutno više moguća i teži elementi su puno dostupniji onima koji nauče mm-hmm. vrtiti kola na način pruženim tijelom, što je sigurno teže i sigurno je duži jednostavno bolje se koristi obukene, zamah i bolje, inercija. Tako je, da. Inercija i onda se bolje kasnije koristi. Svi ti okreti i svi ti položaj po konju koji su kasnije manje snage treba za takva težina, kola nego za ova stara. Pa gotovo da ni ne možeš sa onakvim kolima neke elemente ni izvesti baš. Uh-huh. Ili sa velikom greškom. Jer da. Je više snage trebalo pokretati, držati te noge tako i pokretati tijelo nego sad kad imaš zamah pa ga možeš iskoristiti. Tako. Isto tako niz drugih stvari po ovoga drugim spravama, ta tehnika izvedbe je jedna od najvažnijih preduvjeta u biti koji se sad dalje treba slijediti, to ona se stalno mijenja da. I gimnastika, cijela je živo tijelo, mijenja se trebalo nastaviti bez tih ruskih trenera recimo, no, evo, dalje se razvijati. I taj mali Korosteljev i Tomislav i Seligman, to se sve vježbači na parteru i konju. Gdje su ove druge sprave? Preča, ruče, karike, preskok, tu nismo jaki. Da, jednostavno, sustav u Hrvatskoj u sportu je jako teško izgraditi, pogotovo u gimnastici u smislu višeboja, jer to ne prati sustav školstva. I vi ne možete raditi na način kako rade u istočnim zemljama ili sve više u Americi, unazad, ne znam, 20 godina i u Velikoj Britaniji sada. Znači, sa vrha državnog se sustav sporta i školstva treba uskladiti u smislu da se stvore nekakve zone za edukaciju i školovanje, tipa što su naši probali sa nekim sportskim razredom u srednjoj školi, koji apsolutno nije to što bi trebao biti, nego tamo neka djeca idu da bi bili sportaši ili se rekreativno bave, pa idu, to nije to. Znači, trebalo je prilagoditi školu sa nekakvim središnjim vremenom nastave od 11 do 3, recimo, da bi se mogu jedan i drugi trening zadovoljiti prije podne i poslije podne, ili sa nekakvim dopisnim školama ili nešto da se može paralelno raditi jedno i drugo, kako je to organizirano u ovim zemljama koje imaju to riješeno, a kod nas je to, nažalost, ostavljeno na pojedince i na entuzijaste i na energije lokalnih sredina, mm-hmm. razgovore sa pojedinim školama, ravnateljima na paritetu, klub ravnatelji i to. Mm-hmm. I to ne može izroditi. Sustav ne prati. Zašto sam to rekao? Zato što onda smo se spustiš na nešto što ti je dostupno, a to ti je jedna sprava. Da bi ti slijedio višebojski sustav treninga, pod broj jedan, višebojci, najbolji višebojci svijeta su uvijek iz mnogoljudnih zemalja. Nikada nisu iz malih zemalja. Male zemlje imaju baš pojedince, recimo. Kristijan mm-hmm. Berki je iz relativno male Mađarske, Mađara. Alja Špegan mm-hmm. i Mitja Petkošek, Slovenci, ovaj na Preči, ovaj na ovoga Ručama, sada Bertonci je sašao samo na ovo. Kojim sadakama Filip Ude, tako. Biramo si pojedine sprave, pojedine discipline, što je u atletici slučaju od uvijek, ne. Niko ni ne računa da je atletski desetoboj ili sedmeroboj nešto što je najvažnije. Mario Možnika imamo nego baš suprotno. Na Preči, onda se traže mm-hmm. takvi putevi. A
ekipni plasmani i rezultati i višebojski su uvijek, ali uvijek iz velikih zemalja. Dakle, nema jake ekipe koja je iz mnogoljudne zemlje. Najbolja ekipa koja se pavljuje u tom smislu je ekipa Švicarske sad u zadnje vrijeme, gdje oni ulažu jako, jako puno u proteklom periodu, 10-15 godina u gimnastiku, novaca jako puno, kupuju jako puno trenera, stvaraju centre, potiču regionalne sredine i stvaraju sustav godinama, da bi sada tek došli recimo među 10 najboljih ekipa u svijetu i ugurali se među jedan Sovjetski savez gdje je bivši Sovjetski savez, gdje je sad Rusija, pa Kina, pa Japan, pa Amerika, to su ekipe, pa Velika Britanija, pa Francuska. Dakle, to su timovi koji u biti iz mnogoljudnih zemalja, uvijek gotovo Španjolska. Da. Ne. Je li gimnastika još uvijek onako opasan sport po zglobove? Uglavnom po zglobove, kao što je bilo nekad. Danas doduše više nema onako tvrdih strunjača. Sjećam se one neke stare strunjače na kojima smo mi u osnovnoj školi vježbali, su bile od neke debele kože ispunjene krpama. Pa na to kad ste doskočili... Morskom travom nekom. Da, da, to kao ko da se na bubrezi otpali odmah. Ne? A opet vježbe na karikama, na preći, na konju su uništavale zglobove. Pa naš ovaj Šalić, hiper senior, nema kojeg zgloba nije operirao do sad već. Evo, i danas dođe u dvoranu Šepović i Kukovi. Šepa i hoda na štakama, a bio je vrhunski sportaš. Da, prije to bilo dosta surovo i grubo, ja nisam bio dio tog doba, ja se sjećam tih strunjača, ali kao povijesti nekakve, ja sam malo mlađi, a još pogotovo onih starih slika iz bljedjelih, crno-bijelih, gdje se je vježbalo na travi, pa te dvije, tri strunjačice neke. Da su gimnastičari poslije treninga bili 7-8 cm niži nego... Ujutro kad se probude. To sam i onda čitao i sam sam se mjerio nakon treninga, ja sam bio možda 3 cm niži navečer nego ujutro. Moguće, ali... Toliko se nabije... Da, jer koliko se nabijaš, toliko se istežeš. Gimnastika je baš par. Dakle, ona priča da gimnastičari zbog treninga gimnastike budu mali, dakle, to nije... Dakle, genetika je jedini preduvjet koji 99% definira konačni rast čovjeka, što je dokazano medicinski. A možda ipak ti silni doskoci na tvrdu podlogu nabijaju... Ili da ćeš biti višlji ako treniraš košarku, mislim, to je apsurdne. Dakle, to definitivno ne stoji, jer koliko doskoci na tvrdu podlogu nabijaju, toliko se na karikama i preći opet istežeš na ovaj drugi način. Pa onda šta, ovaj prečaš će biti dugačak, a ovaj koji skače će biti mali. Suprotno je, znači, biraju se oni ljudi sa predispozicijama, djeca ili gimnastičari, sportaši, koji su za nešto dobri. Pa tako se biraju ovi kratkih poluga za karike, zbog čiste fizike, jer ovi s dugim rukama nemaju šanse na karikama opstati. Isto tako, na preći mogu opstati ovi duži, upravo zbog zamaha i amplitude, dok na parteru ovi manji se lakše okreću, pa su zato. I to je to, ne? Znači, mi pronalazimo tipove ljudi, tipove gimnastičara za pojedine discipline. Ali imamo iznimku. A ne da se oni ovaj... U Tomislavu. Da, zbog... Karike su postale zadnjih godina sprava snage. Gotovo da nema zamaha kao nekad što je bilo. Tek tu i tamo nekakav vele kovrtljaj i oni kao salte. Ali uglavnom su to vage, raspori, izdržaj, nekakvi hipersnage potrebna. Ti ljudi kao da zaborave na gravitaciju kad skoču na kariku. U biti, gimnastika i vježbe na spravama sastavljene su iz 5 grupa elemenata, sve, osim preskoka. Preskok je jedan skok, pa je gotovo, ne. Znači, svih ostalih 5 sprava imaju 5 skupina elemenata, različitih struktura kretanja. Da. Tako je na karikama isto to riješeno. To su najteže elemente, ali, tako. Da, ali su gimnastičari biraju najteže elemente iz grupa koje im odgovaraju. Makar moraju zadovoljiti svih 5 u nekom omjeru, da baš zbog toga da vježba ne bi bila monotona. Drugčije trebalo propisati. Pravila se stalno mijenjaju, živo tijelo je sve. Olimpijski ciklus, sastanak je ponovno na najvišim strukturama Svjetske gimnastičke organizacije, odnosno tehničkog odbora, gdje se puno komentira o svemu onom što se tijekom 4 godine olimpijskog ciklusa dogodilo i ide se u te promjene. Dobro, imamo PP, hoće li nam biti dosta 5 minuta da izanaliziramo zašto ovaj projekt nadogradnje Sokolskog doma toliko stoji i čeka Godoa. Morat ćemo u 5 minuta to objasniti. Može, nema problema. PP.
mjesto radnje može biti Šangaj ili Pariz. U glavnoj ulozi glumica ili obiteljski čovjek ili biznismen. Do njega sjedi umjetnik, njegova kolegica ili šef. A automobil u kojem putuju je C-klasa ili C-klasa. Nova C-klasa uz financiranje putem Mercedes-Benz leasinga. Nova C-klasa. Neprocjenjiva, a vaša. Dečki, tri komada i kakve su? Pričaj nam sve. Malo mi je drugačiji. Puno bolje. Pivo napravljeno kao u dobrim starim vremenima dobilo je čišći i bogatiji okus. Pivo Osječko 1664. Malo drugačije, puno bolje. Ravlić proizvodi. Dugogodišnjom tradicijom i iskustvom u proizvodnji mesa garantiramo iznimnu kvalitetu i nezamjenjiv okus svakog našeg proizvoda. Kvaliteta nas vodi. Ravlić proizvodi. Vladimire, što je s tom nadogradnjom dvorane? Sjećam se iz razgovora s Markom Pipunićem, predsjednikom gimnastičkog društva Osijek, još prije nekoliko godina da je spominjao nužnost i završetka tog starog projekta da Sokolski dom bude uistinu velik u onoj prvoj zamišljenoj izabi kakav je trebao biti, ali nikad nije nadograđeno, kao ni Bizovačke toplice, što nikad nisu nadogradile onaj jedan kraj, jedno krilo svoje. I već tada je imao ideju to napraviti, ponuditi gradu da to besplatno napravi. Naravno, grad mora raspisati natječaj za to, možda netko želi napraviti bolje, veće, skuplje, više, pa neka se taj pojavi ako ga ima. Što je s tim? Gdje je to zapelo? Nekoliko godina slušamo o tome. U biti, tražio se pod broj 1 od 2011. koliko ja znam aktualno ovaj način i model kroz koji bi se to provelo. Pa se razgovaralo o javno-privatnom partnerstvu u početku, da bi išlo kroz taj model, a s obzirom da javno-privatno partnerstvo u Republici Hrvatskoj nije zaživjelo kao model kvalitetan i dobar odnos između javnog i privatnog partnera, pa tako ni u ovom slučaju se pokazalo nakon nadležnih tijela koje su predložile projekt i načine provedbe projekta, nije se stvorio konsenzus da se ide tim putem, s obzirom da je stvarno, ja sam ga isto vidio, vrlo loš. Nakon 2011. godine tražio se model kroz koji bi se to provelo, a da ne bude javno-privatno partnerstvo, pa se išlo na neku koncesiju, odnosno da bi to bio na neki način, s obzirom da je uvjet onoga koji zida i uvjet natječaja bi trebao biti da tamo bude gimnastika, znači sljedećih barem 40 godina, da ništa bude druga. Isključivo gimnastički sport u sljedećem periodu. Nakon toga je trebala biti koncesija, ali opet neobičan situacija da nekome ko će ući u koncesiju za gimnastiku stvoriš uvjet da on je taj koji gradi to. Makar je inicijativa i došla od gimnastičkog društva Osijek Žito, odnosno od našeg predsjednika Marka Pipunića, kao potencijalnog investitora tog projekta, da je on spreman, naravno, bezrezervno to graditi i bez obaveze bilo kakve grada prema njemu da bi on izradio takav objekat. Sve ostalo je stvar u biti bio pregovora i traženja detalja i modela i načina kako bi se taj odnos ostvario ukratko. No, je li to definirano? Ukratko, sada je sve definirano upravo i trebalo bi evo do kraja ove godine biti izglasan taj natječaj, prijedlog natječaja ovoga i u gradu Osijeku na gradskom vijeću. Ja se nadam da će to vrlo brzo u sljedećoj godini, ako se to bude slijedilo taj ritam. Koja je to financijska veličina tog ulaganja? Pa riječ je o ulaganju 3 milijuna eura za izgradnju i rekonstrukciju postojećeg objekta, znači nekakih preko 20 milijuna kuna. Još oprema i ostatak slijedi. Uh-huh. I to bi Žito? Žito bi to isfinanciralo, tako je. I traži se, Žito je, uvjetuje grad, ako bi se dogodio taj odnos na natječaju. Ima tu nekog povrata kapitala, povrata ulaganja? Naravno da nema, ne znam. Onaj ko to misli, u biti, da Žitu nakon bilanci koje su javne na webu, koje se mogu pogledati za Žito, sa kojim novcem... Je li Žito što zaradi na ovim svjetskim kupovima? Da. Gimnastike u Osijeku. Da.
zaradi dobar glas, zaradi to da je Žito glavni pokrovitelj. Dobar, ipak tu ima neka televizijska prava, ne, se otkupljuju ili prodaju. Da, to su... Postoje neki marketinške poruke koje idu iz dvorane. Apsolutno, riječ je o ovoga novcima koji su relativno mali i jedva svake godine zatvaraju konstrukciju u biti organizacije, financijsku konstrukciju organizacije Sjesku Kupu. I opet je Žito jedan od najvećih sponzora. Žito je jedan od najvećih sponzora koji bezrezervno se daje sportu u gradu i nama je jako drago što je s nama upravo i predsjednik našeg kluba i što je dio naš sugrađan i naš suvremenik, čovjek koji je najveći privrednik u regiji, a zaljubljenik u sport. On sam u biti svakodnevno pliva, dolazi kod nas na treninge. I on bi bio voljan uložiti 20 milijuna kuna. I on bi bio voljan uložiti upravo zbog toga, jer osjeća ritam grada i osjeća potrebu upravo za tim o čemu mi pričamo. Jel ima otpora nekih? Jel neko sumnja da tu ima nekih drugih namjera da bi on sebi sad htio eto ekskluzivu pa za čujemo, nešto. Pa čujemo u kuloarima takve nekakve priče koje su apsolutno smiješne i pomalo nas sve razočaraju u biti da se presedan u osječkoj povijesti nakon ne znam koliko stotina godina, više stotina godina kada je bilo takvih slučajeva da je napravljena da. Škola 1800 i neke. Evo za kraj, samo koliko zaradi vrhunski gimnastičar? Pa Selikma nije bogat kao što su bogati neki Luka Modrić, na primjer. Da, vrhunski gimnastičar ni blizu ne zaradi kao što je bogat Luka Modrić. Može nadprosječno živjeti sada dok je uspješan, ali kad završi karijeru ni izbliza nema dovoljno novca da na lovorikama starih uspjeha može nastaviti dalje, mora nešto raditi. Dakle, ne može koristiti rezerve. Da, ništa. Evo, tko god misli da je to isplativo, nek se javi na natječaj i sam preuzme obvezu financiranja nadogradnje Sokolskog doma, pa neka uživa 40 godina onda u branju plodova od tog posla, ako misle da ih ima. Da. Hvala lijepo na sudjelovanju, gostovanju u emisiji. Hvala vama na pozornosti. To je sve za danas. Vidimo se idućeg tjedna po staroj tranši, već kako to ide, od 16 sati, ponedjeljak, utorak i tako dalje. Doviđenja.